Your smile is enough. Ideja Okusa doma živi već skoro 10 godina. Pokrenuta je iz Centra za mirovne studije kada je skupina volontera sa svojom voditeljicom, kolege migracije i azil, posjećivala izbjeglice u Porinu i pričali su zapravo o receptima, o jelima koje su posljednje jeli u svojim domovinama, onda ti su se recepti zapravo skupili u knjigu Priče i recepta koju mi danas imamo. Ideja zadruge, odnosno pokretanje biznisa, socijalnog poduzetništva zaživjela je u veljači 2016. godine kada smo se upustili u tu avanturu. Krenuli smo u registraciju što je bio zapravo jedan vrlo dugotrajan proces i dosta prepreka smo tu naišli, administrativnih, birokratskih, kako to već ide kod nas, ali evo, nakon nekoliko mjeseci uspjeli smo registrirati. Okus doma broji 14 suosnivača koji dolaze iz Etiopije, Nigerije, Iraka, Senegala, Kosova i Hrvatske. Trenutno imamo 5 zaposlenih, najviše zapravo aktivnosti oko kuhanja, oko cateringa. Glavni cilj projekta, odnosno zadruge Okus doma, je što kvalitetnija integracija osoba migrantskog podrijetla i izbjeglica, osobito azilanata i tražitelja azila, ekonomska emancipacija, dakle putem zapošljavanja i izgrađivanja aktivnosti oko koje se oni okupljaju. Evo, živim u Hrvatskoj sad uskoro 2 godine i radim u Okus doma. Volim kuhati, kad kuham i ljudi kaže ovo to je super fino, drugčije okusa, ovo ono. Biti dio priče Okusa doma za mene je nešto posebno, nešto s čime sam ja jako ponosna. For me, Okus doma represent a lot of things because it's a cooperative who helped me to integrate, helped me to express myself through the things what I was doing since I was young. Moja uključenost u Okus doma ima jedan osobni moment jer sam i sama imala iskustvo izbjeglištva, tako da mogu razumjeti probleme i izazove s kojima se ljudi susreću, a svakako želim pomoći svim svojim mogućim doprinosima da se ti ljudi što lakše uključe u naše društvo, da se lakše zapošljavaju, da grade neke svoje kompetencije i mislim da nam dobro ide i mogu biti ponosna evo i na nekakvoj osobnoj razini da sam dio te priče. Meni je Okus doma ko da sam našla neki obitelj tu i meni je ove ljudi s kojim radim, oni su meni ko brat i sestri, našla sam doma ovdje, daleko od doma. Postoji nešto zanimljivo što smo primijetili kod ljudi koji su okupljeni oko Okusa doma, a to je moment prije i poslije Okusa doma. Dakle, mnogi od njih će reći da je upravo ta uključenost u ovu priču njima donijela nešto vrlo pozitivno, jedan osjećaj doma, osjećaj bliskosti, osjećaj uključenosti, osjećaj prihvaćenosti, što je jako važno. Najponosnija sam na ljude Okusa doma koji se drže zajedno, koji rade uvijek kao tim. I to je prepoznato sve više i više danas jer smo osvojili međunarodnu nagradu, priznanje, dakle za naš rad, za razvoj socijalnog poduzetništva na našem području, a to je nagrada za najbolje socijalne poduzetnike 2017. od Europskog civilnog foruma. Nagradu smo primili u Briselu od same potpredsjednice parlamenta i to je jedan moment gdje smo zapravo jako ponosni i da smo prepoznati ne samo unutar naših granica, nego i izvan. I to nam daje nekakav polet i vjetar u leđa da nastavimo raditi to što radimo. Imamo jako velike planove za budućnost. Dakle, htjeli bi prvenstveno otvoriti svoj restoran zato što nas jako puno ljudi pita gdje možemo doći probati vašu kuhu. Dakle, ne moraju organizirati nikakve domjenke ili rođena i slično, nego mogu doći kod nas, mi ćemo ih ugostiti u svom restoranu. Također planiramo razviti i proizvodnju vlastitih proizvoda, dakle pakirate proizvode da budu dostupni naciji. Planiramo i dostave, planiramo i svoj vlastiti organski vrt. Naravno da nije uvijek lako, jako puno izazova je tu, međutim to ne znači da se trebamo rastaviti i odustati od nečega što zapravo jako volimo i što je dio naših života. Ljubav.